U predvečeri obljetnice uspostave Hrvatske zajednice Herceg Bosne i pada grada Vukovara, mladež HDZ-a BiH diljem Bosne i Hercegovine organizirala je večer sjećanja. Od Posavine preko središnje Bosne pa sve do Hercegovine u svim krajevima gdje žive Hrvati, paljenjem svijeća ispred spomen obilježa poginulim braniteljima, simbolično odana počast žrtvama Vukovara, Škabrnje, Stipića Livade, Grabovice, Uzdola, Križančeva sela i mnogi drugih hrvatskih stratišta, obljetnice su obilježene i u Kiseljaku. Večerašnji dan, odnosno sutrašnji, je poseban za Hrvate u cijelom svijetu na poseban način, pogotovo nas u Bosni i Hercegovini. Jedan razlog je obljetnica Vukovara, a druga i svih stratišta Hrvata, ne samo u Vukovaru, nego i diljem naše Bosne i Hercegovine. A drugi povod je osnutak Hrvatske zajednice Herceg Bosne, koja je odredila način opstanka Hrvata na ovim područjima, i tako da će se u našoj županiji, diljem naše županije, u svim općinama organizirati paljenje svijeća sutra i na drugačiji način. Večeras mi palimo svijeće za žrtve Vukovara i za sve žrtve u Domovinskom ratu, jer Vukovar je simbol stradanja Hrvata u proteklom ratu i naravno sjećamo se svih onih koji su dali svoje živote za slobodu, a naravno sutra je obljetnica Hrvatske zajednice Herceg Bosne, nju također obilježava na jedan poseban način, jer sve dok Hrvati ne steknu punu jednakopravnost u Bosni i Hercegovini, naša priča i naša borba traje i dalje. Poruka ovog skupa večeras ovdje u Kiseljaku je da Vukovar nije zaboravljen, da žrtve Vukovara nisu zaboravljene i da trebamo i u godinama koje dolaze na ovakav način sjećati se i obilježavati taj tragični doživljaj u hrvatskoj povijesti, dakle pad Vukovara i stradavanja ogromnog broja Hrvata i onih koji su branili Vukovar, onih koji su zarobljeni, nedužni, odvedeni i na Ovčaru i streljani i onih za koje se još uvijek ne znaje, za kojima se traga. Ovo je tužna noć uoči obilježavanja stradanja grada Vukovara, hrvatskih branitelja, hrvatskog naroda u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Evo, samo sa dužnim poštovanjem odati pijetet svim poginulim hrvatskim braniteljima i svima onima koji su stradali u proteklom Domovinskom ratu, kako u Republici Hrvatskoj, tako ovdje i u Bosni i Hercegovini. Sjećamo se 24 godine od strahota rata i sve ono što su patili ljudi u Vukovaru, i u podnesenom žrtvu zasigurno nema danas čovjeka koji ne promišlja da se treba sjećati ljudi, jer su dali svoje živote kako bismo mi danas živjeli bolje i slobodnije. A s druge pak strane, na isti dan desilo se i za hrvatski narod nešto nemjerljivo, krupno i veliko, a to je da hrvatski narod odredio se živjeti u Bosni i Hercegovini i imati jednakopravnost druga dva naroda, i sukladno tom da je bilo rat, stradanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, da se drugi o tom nisu skrbili, Hrvati su se opredijelili utemeljiti svoju zajednicu, kasnije Republiku, Herceg Bosnu, i tamo gdje je bila Herceg Bosna i hrvatski vojnik, tamo su zadržani Hrvati. Svugdje gdje nije bilo HVO i gdje nije bilo moguće uspostaviti Herceg Bosnu, tu danas praktički Hrvata nema. Na neki način su ili otjerani, protjerani, ubijeni i onemogućen im je povratak. To treba glasno reći. 18. studenog godine 1991. osnovana je Hrvatska zajednica Herceg Bosna, koja je bila ključ opstanka i obrane Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mladež u priopćenju ističe koliko je ovakav potez bio potreban za hrvatsku obranu i opstojnost u Bosni i Hercegovini. Na najgori mogući način pokazale su tog dana sudbine Vukovara i Škabrnje.